Zahvaljujem se. Dakle, ima tih rijetkih, ali lijepih trenutaka kad otvorim neki prijedlog zakona i vidim da nešto o čemu smo govorili i borili se prije 10, 15 godina, čak u ovom slučaju, se danas zaista ozakonjuje, odnosno postaje dio zakonodavnog okvira RH, pa vas to onda negdje malo veseli, ali imate uvijek i tu malu žal da je trebalo toliko dugo vremena da se neke očite stvari prepoznaju. Tako je u ovom prijedlogu i sa odredbama o vrednovanju inozemnih obrazovnih kvalifikacija u svrhu pristupa tržištu rada i nastavka obrazovanja, što je vrlo bitno, na istoj ili višoj razini obrazovanja za azilante i strance pod supsidijarnom zaštitom te članove obitelji azilanata odnosno stranaca pod supsidijarnom zaštitom. Kad smo u Centru za mirovne studije radili prvi integracijski priručnik za tražitelje azila i strance u Hrvatskoj 2006. godine, 2006. čini mi se da je to bilo, ovo je bila jedna od ključnih točaka. I opetovano smo dakle predlagali da se napravi sustav priznanja kvalifikacija ljudi koji dolaze u Hrvatsku kao izbjeglice i kojima bude odobren naravno taj izbjeglički status. Ne samo zato što je to pitanje njihovih prava, jer u prvom redu jeste, nego je i to pitanje interesa RH, da ljudi koji dolaze živjeti u Hrvatskoj, ovdje žive, imaju mogućnost obrazovati se i sudjelovati na tržištu rada u skladu sa svojim kvalifikacijama. Posebno u Hrvatskoj gdje nam ljudi na tržištu rada nedostaje i gdje nam nedostaje i nekih kvalifikacija. Dakle, napokon je se uvidjelo da se zapravo to pitanje mora regulirati. Ono što je posebno osjetljivo pitanje kod izbjeglica kada dolaze jest pitanje dokaza o kvalifikacijama koje su stekli, jer vrlo često ni te dokaze nemaju, jel? Posebno ako bježiš iz ratom ugroženog područja. I ono što je dobro je da je ovdje predviđen postupak priznavanja tih kvalifikacija i kada tih dokumenata nema, te da nadležno tijelo ne može odbiti priznati kvalifikaciju samo na temelju toga što tih dokumenata nema. Dakle, bit će postupak utvrđivanja zapravo kvalifikacije na kojem je neko stupnju, za što će zapravo morati postojati i to se ovdje ne razrađuje i ja se nadam da će se to provedbenim instrumentima razraditi, a to je način utvrđivanja tih kvalifikacija, standardizacije testova, ali posebno pitanje prevoditeljske pomoći u zapravo takvom testiranju, jer mnogi koji dolaze naravno ne znaju hrvatski jezik i tu se onda još i javlja pitanje za koje se također godinama zalažemo, za koje se besprizorno niski novci u Hrvatskoj daju iz državnog proračuna, a to je pristup učenju hrvatskog jezika za strance i tražitelje azila i osobe i azilante i osobe pod supsidijarnom zaštitom. Ono što bi ovdje dodali kao prijedlog jest da se i ovime propiše da osobe koje imaju tu vrstu međunarodne zaštite da u slučajevima da nemaju zaposlenje, da nemaju prihode, da ih se oslobodi plaćanja naknade koja je potrebna za ulazak u ovaj postupak, jer na kraju krajeva zaista se vrlo često radi o osobama koje nemaju nikakve prihode. Mogu vam reći da sam se u svom bivšem radu često susretala sa vrlo mladim ljudima koji su dobili zaštitu i došli su iz Sirije i imali su zapravo jako dobre kvalifikacije i nisu imali dokaze za njih. Ja se iskreno nadam da će ovime zapravo dobiti to priznanje i da će normalno moći sudjelovati na tržištu rada. Nedavno sam jednog dečka srela koji je u međuvremenu toliko dobro progovorio hrvatski jezik da ga jedan kolega koji je bio sa mnom me pitao jel on Zagorec, jer kao malo ima naglasak, jel? Ali zapravo je čovjek iz Sirije. Ono što želim naglasiti još je da su državljani trećih zemalja do sad bili prisiljeni prihvaćati nesigurne oblike rada, kratkoročne ugovore, neprijavljeni rad i težak fizički rad koji vrlo često nije bio adekvatno plaćen. To se nikome ne isplati jer ne želimo zapravo da se na taj način snižavaju standardi rada i zaštite dostojanstva rada. Iz ovog razloga evo
rijetko sam u toj poziciji, ali mogu napokon jedan potez pohvaliti. Hvala.